Nakon neuspjelog pokušaja konstituiranja obje strane u gradskom vijeću koje su osvojile po 10 mandata, istaknule su kako su otvorene za razgovor sa svima. Je li si SDP s 5 vijećnika potezom u petak malo zatvorio ta vrata, ostaje za vidjeti. Međutim, kada se sve dogovori, a rezultat ne ostvari, situacija se čini se mijenja. S SDP-om je dogovoreno sve, sporazum je bio gotov prije 15 dana, 2-3 dana prije predsjednik je odlučio da još treba to doraditi bez nekakvih izmjena, ali nije potpisao. Mi ne možemo ići u formiranje i konstituiranje gradskog vijeća bez potpisa. Sad su se okolnosti promijenile u odnosu na petak. Petak je bio i jedan termin, sad mislim da treba sjesti i razgovarati i pregovarati. Ne znači da će to više biti takav sporazum kakav je bio predviđen. Ne znači ni da će više biti isti partner u pregovorima. Naime, u HDZ-u su u petak istaknuli kako do sada nisu bili pozivani na razgovore. Danas se situacija mijenja i gradonačelnik Duspare ističe kako je spreman na razgovore s HDZ-om, te da će tim povodom kontaktirati predsjednika gradske i županijske organizacije Peru Ćosića. Na upit novinara kada će se to dogoditi, odgovorio je možda već i danas.